novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Poštovani slušatelji, srdačan pozdrav u emisiji Novi valovi dobrote koju utorkom posvećujemo djeci i mladima. Emisija je sufinancirana sredstvima Europske unije iz Europskog socijalnog fonda. Danas ćemo vam predstaviti Fuji, judo klub osoba s invaliditetom iz Velike Gorice, prvi takav klub u Hrvatskoj. Naša je gošća Marina Drašković, predsjednica i glavna trenerica u klubu Fuji. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Kad je osnovan judo klub Fuji? Pa judo klub Fuji je osnovan 2012. godine i evo već uspješno radimo sad već 10. godinu i uživamo u tome što radimo. Koja je misija, poslanje vašeg kluba? Pa ideja kluba je u stvari bila uključiti djecu sa različitim vrstama tjelesnih i mentalnih teškoća u rad kluba, ali ta neka naša specifičnost je što smo od početka u rad kluba uključili i djecu bez teškoća, njihove vršnjake, tako da mi na neki način živimo inkluziju već 10. godinu i cilj je obogatiti živote naših članova. Dakle, članovi, oni postaju članovi kluba kad dođu u klub, a njihov uzrast? Njihov uzrast je trenutno od 7 godina do, ako kažem koliko mi najstarija članica ima, mislim da će se naljutiti, ali ajmo reći preko 40, ali većina je u stvari djece i mladih. Uh-huh. A na koji način oni u stvari postaju članom kluba? Na koji način se to prenosi? Usmenom predajom od jednoga do drugoga? Ja mislim da je usmena predaja nekako najjača kod nas. Uh-huh. Iako smo dosta i prisutni u medijima, vjerujem da se roditelji koji imaju djecu s teškoćama i međusobno susreću na nekakvim drugim terapijama i druže, tako da najčešće su nam djeca došla tako preko preporuke. Uh-huh. A koje sve aktivnosti imate u klubu? Kome sve su namijenjeni ti treninzi, postoji neka podjela? Da, mi smo započeli u stvari sa judo treninzima jer smo judo klub, međutim vrlo brzo smo taj nekakav paletu aktivnosti koje nudimo proširili. Prvo smo počeli organizirati naše internet turnire. S obzirom da judo za djecu s teškoćama nije raširen i ne postoje puno takvih drugih klubova u Hrvatskoj, bili smo primorani organizirati sami svoje turnire interne. Međutim, onda smo proširili paletu aktivnosti na izlete razno razne, jednodnevne, dvodnevne, višednevne, na roštiljanje krajem svake godine, družimo se u etnoselu Novo Čiče, sa starijim članovima znamo ići u kazalište na koncerte, evo, snimili smo sad u sklopu EU projekta dokumentarni film, imali smo izložbu fotografija, često gostujemo i sa članovima po različitim TV emisijama ili radio emisijama, tako da su aktivnosti mnogobrojne. Evo, filmu ćemo u drugom dijelu emisije, a sad nam još recite neki od izleta koji je poseban bio i koji vam se posebno upisao u um i srce. Pa mislim da je djeci naš prvi izlet na jedan judo kamp u Poreći. To je bio prvi takav judo kamp za djecu s teškoćama organiziran uopće u Europi 2019. godine. Išli smo na 4 dana i tu sam vodila grupu djece koje imaju cerebralnu paralizu, a asistenti su im bili njihovi vršnjaci koji nemaju teškoće. I nekima je to bilo prvi put da su u stvari bez roditelja uopće otišli negdje na više od jednoga dana. Mislim da je taj izlet ne samo da je svima ostao u lijepom sjećanju, nego bila nekakva točka preokreta gdje smo svi mi u stvari spoznali da zaista možemo putovati bez roditelja. Uh-huh. Kako su reagirala djeca koja nemaju teškoće? Fantastično, znači našla su se pri ruci ovima koji su trebali pomoć. Tako je, da, mislim, to se tako sve kod nas nekako spontano desilo da sad imam grupu možda od 10-15, 15-godišnjaka koji su sposobni biti asistenti 24/7. Znači, asistencija uključuje sve od preslačenja, hranjenja, kupanja na večer. Tako da to je jedan aspekt na koji sam posebno ponosna koji se provodi u našem klubu. U koliko grupa su djeca podijeljena u klubu Fuji? Trenutno smo podijeljeni u 6 grupa i uz tih 6 grupa održavamo individualne treninge jedan na jedan.
a te grupe su u principu nisu strogo podijeljene prema dijagnozama djeteta, nego prema nekakvim i mogućnostima fizičkim, ali meni je jako bitno da si djeca koja su u istoj grupi po nekakvoj svojoj energiji pašu. A tko na treninzima pomaže djeci? Pa ja bih rekla da su glavni pomagači u stvari djeca bez teškoća, jer oni treniraju zajedno, ali nekakav trenerski tim se sastoji u našem klubu od judo trenera, kineziologa, kineziterapeuta, imamo klubsku doktoricu, imamo nekoliko asistenata, znači nas je tipa 7 do 10 koji radi sa tom djecom, ovisno u kojem dijelu sezone imamo kakvih potreba. A na koji način ti treninzi, u stvari već ste nam nešto ispomenuli, ali kako oni koji su zajednički, znači za djecu s teškoćama i oni koji su za djecu bez teškoća, kako ti treninzi u stvari pomažu i jednima i drugima? Pa pomažu im na toliko puno razina da bih mogla do preksutra vjerojatno pričati o tome. U naš klub svi dođu vjerojatno prvenstveno zbog nekakve želje za motoričkim napretkom, znači u fizičkom smislu. Međutim, razlog zašto mi nemamo ispisa je upravo zbog te neke inkluzije koju smo stvorili i vrijednosti koje djeca dobivaju na treningu i tu nekakva emotivna stabilnost i sigurnost u našem klubu prevladavaju vjerojatno kao razlog zašto djeca i ostaju u klubu. Tako da došli smo do jedne situacije gdje i djeca sa teškoćama imaju ogromne koristi u tom treningu, ali ja mislim da i djeca bez teškoća imaju ponekad možda još i više. A vole li djeca ići na treninge? Obožavaju. Evo, prije nego nastavimo razgovor, poslušat ćemo što je Sara Pereković, članica kluba, rekla zašto voli ići u klub Fuji. Ja jako volim trenirati judo zbog prijateljstva i druženja i treninga i naravno zbog moje trenerice Marine. Ja sam počela trenirati judo zbog svog znanja i zbog svog truda i zbog svog truda u školi. Meni je najdraže Kuzure Kesa Gatame, Mune Gatame i Yohoshiho Gatame. I danas kad smo naučili je Kamai Yohoshiho Gatame. Otkad treniram, meni je najvažnije da sve znam i da nešto od toga naučim u cijelom životu. Otkad treniram judo, ja sam uvijek hrabra, ponosna i to je to. Evo, čuli smo što je Sara Pereković, članica kluba, rekla o tome zašto voli ići u judo klub Fuji. Rekla da je počela trenirati zbog znanja i truda. Vjerujem, gospođo Drašković, da radite na samopouzdanju djece, vaših članova. Tako je, pa to je možda isto jedan od bitnijih aspekata. Ne čak samo pouzdanje, nego poticanje vjere u vlastite sposobnosti i vlastite mogućnosti. Jer puno puta se djecu sa teškoćama gleda isključivo kroz prizmu njihovih ograničenja, a mi treninge provodimo na kraju da mi prvo sagledamo djetetove mogućnosti i onda cijeli trening koncipiramo oko toga što on može. Praktički to je individualni pristup svakom djetetu. Naravno, da. Znači, svako dijete ima u sebi ili asistenta ili trenera. Iako je, na primjer, grupni trening u pitanju, taj trener ili asistent u datom trenutku svakom djetetu mogu prilagoditi vježbu ili napraviti neku lakšu varijantu ili težu varijantu te iste vježbe. Ovisno o tome koliko dijete može. Naravno, da. Klub Fuji surađuje i sa Centrom za odgoj i obrazovanje Velika Gorica, koji pohađaju djeca s teškoćama u razvoju. Kako je nastala ta suradnja? Pa ta suradnja je nastala praktički pri samom osnutku našeg kluba. Nama je bilo nekako najlogičnije se odmah javiti Centru za odgoj i obrazovanje. Tako da od prvog dana kluba i djeca iz centra treniraju u klubu i imaju svoj termin jednom tjedno. Nekako smo se većinom bazirali na domsku djecu, odnosno djeca koja tamo spavaju. Ali eto, radimo s njima jednom tjedno već 10. godinu. I ljepota tog rada je isto nemjerljiva, jer ta djeca dolaze toliko sretna na svaki trening, tako da je to isto jedan vrlo ispunjavajući dio našeg kluba. Evo, što za djecu iz Velikogoličkog centra za odgoj i obrazovanje znači odlazak u judo klub Fuji, treniranje s njihovom Marinom, kako to oni od srca kažu, otkrila nam je ravnateljica centra Nikolina Vučković-Barišić.
sa stručne strane za našu djecu, znači to je poticanje emocionalnog, psihičkog i motoričkog razvoja. To je trening, znači Gemarina zajedno sa našim učiteljima i radi nekakve programe u koje onda djeluje pogotovo na taj motorički razvoj. Što se tiče ovog inkluzivnog dijela i integracijskog, to mogu reći da je to veliki iskorak za djecu našeg centra, jer do korone naša djeca su bila u intenzivnim treninzima zajedno sa ostalom djecom s područja grada Velike Gorice. Čak su išli i na neka natjecanja i u tom dijelu isto odmjeravali svoje snage. Fuji djeluje i na razvoj samodiscipline i discipline kod naše djece, pa je i to velika blagodat za našu djecu. Što se tiče ovih drugih suradnja sa trenericom Marinom i našim centrom, evo, imali smo i za naš dan centra nastupne točke gdje je trenerica Marina s našom djecom uvježbavala nastupne točke za naše velike priredbe kao što su naš dan centra i velika božićna priredba, odnosno povodom Nikolinja. Ono što je najljepše u toj cijeloj priči sa Fuji klubom i trenericom Marinom je to što djeca obožavaju ići u Fuji, što jedva čekaju taj utorak kad idu na treninge, što se s veseljem spremaju, oblače, ne smeta im ni kiša, ni snijeg, ni vrućina. Svi vremenski uvjeti uvijek su za njih dobri i oni s veseljem odlaze na te treninge. Sami slažu svoju opremu, brinu se o tome i nešto što se za našu djecu pokazalo jako, jako dobro. Surađujemo već, evo sad, dugi niz godina. Ja mislim da je to sve skupa sad već 9 godina, a evo, intenzivno i zadnje 4 godine koliko sam osobno i ja ravnateljica. Potičemo ih, motiviramo, a naša djeca nam to kroz sve svoje aktivnosti višestruko vraćaju. Zahvaljujem trenerici Marini na toj njenoj velikoj ljubavi prema našoj djeci, što s lakoćom s njima rade i nadam se da ćemo još puno godina zajedno surađivati. Evo, čuli smo Nikolinu Bučković-Barišić, ravnateljicu Velikogoričkog centra za odgoj i obrazovanje. Ona je rekla da ste s djecom iz Velikogoričkog centra koju trenirate pripremali nastupnu točku na njihovim priredbama. Kako je to izgledalo? Pa sama točka je izgledala jako, jako zanimljiva, jer su djeca uspjela prikazati svoje judo znanje koje su stekli trenirajući. Na samoj pozornici smo stavili strunjače, ali sad kad se prisjećam toga, sve one stvari koje su se dogodile prije te same priredbe će mi zauvijek ostati urezane u sjećanje. Znači, njihova nervoza u backstageu prije izlaska, oblačenje kimona, vezanje pojaseva, oni su bili uzbuđenje, znači na entu. Evo, baš to njihovo uzbuđenje u tom trenutku mi je tako ostalo u sjećanju, čak možda i više nego sama priredba. Evo, mi ćemo sada kratko glazbeno predahnuti, a onda ćemo nastaviti razgovor. Novi valovi dobrote. U emisiji Novi valovi dobrote naša je gošća Marina Drašković, predsjednica i glavna trenerica u judo klubu Fuji. U 10. ste godini postojanja kluba, kako ste nam rekli, kako ste u stvari došli na ideju pokrenuti klub za djecu s teškoćama mentalnim i tjelesnim? Ideja je došla prilično spontano. Nakon svoje natjecateljske karijere, kad sam završila fakultet, imala sam u stvari namjeru više ne baviti se judom uopće. Ali judo je stvarno ogroman dio mog života i kad sam se malo bolje razmislila, rekao, pa ne mogu ja biti juda. I samo mi je sinula ideja, pa mogla bi ja možda otvoriti jednu grupicu djece s teškoćama uz posao novi koji ću ja raditi. I ovoga, kad sam počela raditi s djecom sa cerebralnom paralizom prvo, ta djeca su doslovno nakon prvog treninga promijenila moj čitav sustav vrijednosti i mene kao osobu. Kažu da vas rođenje vašeg djeteta tako promijeni, mene su ta djeca promijenila i u roku od mjesec dana, od kad smo osnovali klub, smo imali već 2 grupe i preko 20 djece, sam znala da je
to ono, da je to moj životni poziv, misija, i jednostavno mi je nemoguće u tom trenutku bilo ne nastaviti razvijati taj posao. I sada vam je to glavni posao? Da, na svu sreću. U judu postoje i neka pravila. Poštuju li djeca s teškoćama pravila? O, itekako, da. Mislim da je u stvari uvriježeno mišljenje da djeca s teškoćama nisu možda sposobna pratiti, pogotovo jedan borilački sport. Međutim, naše iskustva su zaista fenomenalna i sva djeca se brže ili malo manje brže prilagode na naša pravila, ali takva nekakva pozitivna energija vlada u našem klubu na svakom treningu, da ja mislim da oni uopće ni ne kuže da prate pravila. A što se uče na treninzima? Pa uče... Čuli smo neke izraze, da, stručne koje, da, je teško zaponoviti. Sarica je rekla neke zahvate. Pa uče naravno judo bacanja, koje smo im prilagodili svakom prema mogućnostima. Zahvate, djeca sa cerebralnom paralizom uče i poluge i gušenja. I niz drugih stvari. Ali ja moram reći, judo tehnika nam je nekako glavna okosnica svega. Potiču li djeca jedne druge na treninge? Nešto je ravnateljica već rekla, da idu jako radosni na treninge i nije teško ni po snijegu ni po kiši doći. Da, pa naravno da potiču. Ali ja baš mislim da je ta neka naša pozitivna energija najzaslužnija za to. Ja vjerujem da djeca najbolje uče kroz igru i zato su svi naši treninzi su zaista i zabavni. Mi se dosta i znamo i grliti i maziti i djeca jednostavno kad zavole trenere, dođemo do te neke faze da onda treneri mogu njih gurati preko njihovih granica da bi oni napredovali. Ali prije svega je potrebno uspostaviti to neko povjerenje. Tako da ja mislim da su djeca zaista oduševljena sa klubom i sa treninzima. Evo, spomenuli ste nam stručnu ekipu koja djeluje u klubu, a imate li volontere i ako imate, što oni rade? Imamo volontere od prvog dana, neki volonteri asistiraju kao pomagači u treningu, ali evo, imamo fotografe, grafičkog dizajnera, znači sve što smo ikad radili u klubu, prvo nam ajmo reći nekako moji prijatelji, poznanici, ljudi koji su upoznati sa Fujijem, zaista jako, jako često ponude da odrade pro bono. Tako da je volonterizam od prvog dana sastavni dio našeg kluba. Jesu li roditelji zadovoljni vještinama koje njihova djeca steknu u klubu Fuji, gospođo Drašković? Pa ja vjerujem da su jako zadovoljni. Evo, mi smo pokušali doći i uspjeli doći do jedne od majki. I onda ćemo čuti što roditeljima znači klub Fuji od mame Antonine Briševac, čija djevojčica je članica kluba. Meni i mojoj obitelji i mojoj djevojčici, odnosno djevojci, klub Fuji znači puno. Sretni smo što smo tamo, što smo dio te velike obitelji, što nas Marina vodi, što radi s nama, odnosno s njom, ali zapravo radi i s roditeljima, to bih htjela reći, jer kako pomiče granice djeci, tako tjera i nas roditelje, da i mi pomičemo svoje granice. Za nas je Fuji velika sreća, jer je to dio tjedna, taj trening je za nas jedan onako najljepši dio tjedna, nešto gdje se ide s veseljem, nešto gdje je puno lakše i ljepše nego u školi, gdje je evo moja Gabriela pobjednica, gdje je među onima koji mogu, i mislim da je to jako važno imati taj prostor života i to vrijeme gdje možeš biti onako netko tko uspijeva, tko je uspješan, nešto postiže. I te lijepe stvari smo doživjeli u Fujiju, na turnirima, na događanjima tamo, osjećamo pripadnost toj jednoj velikoj zajednici i stvarno smo tamo jako, jako sretni. Evo, čuli smo Gabrielinu mamu Antoninu Briševac. Jesu li skupi treninzi u vašem klubu, gospođo Drašković? Na koji način se u stvari financirate i kome darujete treninge? Treninzi su besplatni. Znači sve aktivnosti, ali baš apsolutno sve aktivnosti su besplatne. Kad smo osnovali klub, krenuli smo besplatno. Međutim, kako se klub jako brzo raširio, jednu godinu ili dvije sam uvela simboličnu članarinu od 100 kuna mjesečno. I odmah nakon toga sam uspjela naći da svako dijete u stvari ima sponzora koji će za njega plaćati članarinu, i tako se sad to nekako već ustalilo da ovisimo naravno o donatorima i o sponzorima, ali ja toliko uživam da je apsolutno sve za 0 kuna, da evo kad nam dođe
sad smo otvorili jednu novu grupu i roditelji su doslovno u šoku. Aha, ček, dobili smo i kimono i ništa ne moramo platiti. Ovak, pa ne, i mene to toliko čini sretnom da to je isto jedna moja usputna misija uz razvitak kluba da sve ostane besplatno. Mhm. Mogli bismo reći da je do uvođenja posebnih mjera zbog epidemiološke situacije bilo puno lakše održavati treninge. Kako to sada radite? Pa sada smo otprilike gdje smo i bili prije, za vrijeme same korone, naravno dok su bili lockdownovi nismo mogli trenirati, a onda su bili dozvoljeni treninzi u teretani. Mi smo to odmah iskoristili, dio članstva koji je mogao u tom trenutku smo prebacili na treninge u teretani. Onda smo stvarno izmišljali toplu vodu sa beskontaktnim treninzima džuda i to je u stvari super funkcioniralo. Shvatili smo da se možemo prilagoditi svemu, jer u tom trenutku sam se samo pomislila, ali djeca s teškoćama će naići na toliko prepreka u životu, pa gdje je sad tu prepreka da mi osmislimo beskontaktni trening džuda, pa smo uspjeli i to. Tako da sad smo na svu sreću, evo, praktički na nekakvim normalnim treninzima. Evo, spomenuli ste nam u prvom dijelu emisije da je nedavno prikazan i dokumentarni film koji je snimljen o vašem klubu. Film je, kako sam čula, izazvao prave ovacije publike. Evo, o čemu ili o kome se radi u tom filmu, kako je nastao i gdje je u stvari prikazan? Pa ovako, film je kao prvo dio našeg EU projekta koji trenutno provodimo, Judo Inkluzija, isto sufinanciran iz Europskog socijalnog fonda. Kada sam ja pisala taj projekt, u njega sam stavila sve svoje dotadašnje ideje, jer je EU projekt zaista jedna prilika da se isfinanciraju stvari koje se inače ne bi mogla isfinancirati. Ideja je bila snimiti jedan totalno drugačiji dokumentarni film, na način u stvari na koji se mi prezentiramo u javnosti, koji je jedan onako vrlo cool i drugačiji klub, iako se bavimo osobama s invaliditetom, vjerujemo da su djeca s teškoćama i osobe s invaliditetom zaista inspirativne u svojim životima i htjeli smo prikazati nekakvu snagu sporta i prijateljstva koju mi provodimo u Fuji-u. Tako je nastao film koji traje samo 19 minuta s ciljem da ga krećemo prijavljivati na različite svjetske festivale filma, jer bismo željeli ne samo ostaviti nekakav trag, ajmo reći, u Hrvatskoj i možda promijeniti nekakvu medijsku sliku o osobama s invaliditetom, nego i na području cijeloga svijeta. Film je prihvaćen odlično, imali smo do sada dvije premijere u Zagrebu i Velikoj Gorici. Pripremamo sad vjerojatno premijeru i u Samoboru. On će biti javno dostupan tek kada u stvari prođe sve. Premijere završe po Hrvatskoj. I kada prođe sve festivale filma. Znači, mi sad radimo prijave za festivale filma za iduću godinu, tako da će se u stvari... Malo ćemo morat pričekati, tako je, se. Da. Kada ste osnivali klub Fuji, jeste li mogli zamisliti kako će se stvari razvijati i gdje ćete biti danas nakon 9 godina? Niti od prilike. Isto kao što si sad, ne mogu zamisliti gdje ćemo biti za 10 godina. Jer jedan uspjeh i jedan pomak u stvari u mojoj glavi stvore 7 novih ideja i 7 novih projekata i nekako mi je cilj apsolutno svaki segment Fuji-a koji trenutno djeluje da bude na najviše mogućoj razini i mislim da taj nekakav konzistentan rad neminovno dovodi do uspjeha. Tako da, u stvari se veselim. Ne želim znati gdje ću biti za 10 godina. A planovi? Planovi su ogromni, kao i uvijek. Veliki poput Fuji planine. To sam pročitala na vašim stranicama web, da je u stvari klub dobio ime po planini i koju je često teško osvojiti. Tako je, ja sam je uspjela osvojiti sa svojom kolegicom Sanjom, s kojom sam je osnovala u startu Fuji. Uspon je bio vrlo zanimljiv, ali ime smo klubu dali u stvari zbog nekog prenesenog značenja, jer ja vjerujem da mi imamo svi nekakvu planinu u sebi koju se često ne usudimo osvojiti, a to je upravo ono što mi radimo u Fuji-u. Mi potičemo naše članove da počnu vjerovati u sebe i da vjeruju da mogu nadići razno razne teškoće. Kakav je to osjećaj kad pokrenete nešto tako dobro i gledate zadovoljne osmijehe na licima djece i njihovih roditelja? Zarazan, vrlo zarazan, jer kad usrećiš jedno dijete, poželiš ih usrećiti još stotinu i ako ga usrećiš jedan dan, onda poželiš to raditi svaki dan. Tako da mislim da je to nekakav stil života u stvari.
Kad se osvrnete unatrag, biste li opet započeli ovu priču? Uvijek. Da. Bili ste sportašica, dakle bavili ste se sportom. Kako je bilo to osvajanje Fuđija? Kakav je bio silazak s Fuđija? Silazak je bio možda teži nego... To sam baš i mislila. Zato što je baš nezgodan teren. Inače se je zgodno zbog visinske razlike velike napraviti pauzu i odspavati u bungalovu negdje na pola puta, ali sve što je uobičajeno meni nije interesantno, pa smo kolegice odlučile u nekoliko sati probati osvojiti Fuji, pa je zato bilo jedno malo teže nego što bi trebalo biti. Tada ste bili mlađa. Jesam, da. I što bismo rekli, niste razmišljali o nekim stvarima o kojima i danas razmišljate. Naravno, da. Kakva je to već mladost kad nešto želi osvojiti, onda ide glavom. Rekli bismo u oblake. Da. Evo na kraju, gošća ste u emisiji Novi valovi dobrote, pa da čujemo što je za vas dobrota. Rekli ste mi da je to jedno od najtežih pitanja. Da, pa ne, u stvari odgovor je vrlo lagan, činiti druge ljude oko sebe sretnima. Eto, jedna vaša poruka za sve vaše u klubu, male, one malo veće, volontere, vaše kolege. Pa moja poruka je, oni svi znaju koja je moja poruka koju im svaki put govorim, a to je da ih sve jako volim. Naša je gošća bila Marina Drašković, predsjednica i glavna trenerica u klubu Fuji. Ja vam od srca zahvaljujem na gostovanju u emisiji. Hvala vama što ste me pozvali. Završit ćemo današnju emisiju rečenicom koju sam pronašla na web stranici judo kluba Fuji. Naša najveća nagrada je dječja sreća u očima kada okuse vlastiti uspjeh. Neka i naša nagrada nakon obavljenog posla bude sreća u očima naših bližnjih. Današnju emisiju Novi valovi dobrote za vas su ostvarili novinar Domagoj Pejić, glazbeni urednik Slavko Nedić, tonska i videoprodukcija Mihael Varenica. Ja sam Snježana Kirinić-Grubić, do sljedećeg susreta, mir vam i dobro. Novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.